Od ostalih aktivnosti, odnosno dodatnih aktivnosti, svjesni smo određene podkapacitiranosti u smislu dovoljnog broja stručnih kadrova. Već u posljednjih 6 mjeseci, od kako smo najavili određene promjene u sustavu, smo realizirali 196 od 200 zapošljavanja koja smo najavili. Ja siguran sam da će kroz nekoliko dana i ta brojka od 200 biti komunicirana u svom punom obujmu. Međutim, s druge strane, svjesni smo da ni to nije u ovom trenutku apsolutno dovoljno kako bismo imali sustav na razini na kojoj ga očekujemo, odnosno na razini na kojoj ga očekuju naši korisnici.